S milion stanovnika, Esenyurt je najnaseljeniji od 57 okruga u Istanbulu, ali kao i većina područja, sve je skuplji. Abdulatif se mora seliti drugi put u 10 mjeseci, jer stanodavac želi podići kiriju za 60%. En temel je potrebno ješam, barem. Polovinu plaće trošimo na ostvarivanje osnovnog prava na stanovanje. Ne ostaje nam mnogo za ostale troškove. Jedva uspijevamo preživjeti, a kamoli živjeti normalno. Kirije su u Turskoj porasle 6 puta u posljednje 4 godine. Naime je u penziji, ali i dalje mora pomagati oženjenom sinu. Uprkos činjenici da oboje rade, moj sin i njegova žena žive oskudno. Dio stanarine plaćam ja od penzije. Nevin plaća 2 stanarine, za porodicu i za kćerku koja studira u drugom gradu. Čim kćerke i sin diplomiraju, planiramo se vratiti u naše selo. Nema budućnosti. Koliko će još kirija rasti? Cijene stanova i najma u Istanbulu su najviše u cijeloj Turskoj, jer je to najnaseljeniji grad u kojem se odvija otprilike polovina nacionalne ekonomije. Popularan je među stranim kupcima nekretnina, te je dom za više stotina hiljada izbjeglica. Stručnjaci kažu da je vladino insistiranje na očuvanju niskih kamata glavni razlog povećanja cijena stanova i kuća. Ostali instrumenti ulaganja su ograničeni kako bi se održala politika niskih kamatnih stopa. Vidjevši da će doći doba inflacije, ljudi nisu ulagali u tursku liru zbog niskih kamata. Kupovali su nekretnine i tako je tržište buknulo. Centralna banka je od tada podigla kamatne stope na 50% kako bi ukrotila visoku inflaciju i to je pogodilo vlasnike nekretnina kojima su kamate otišle u nebo. Važan faktor je i strah od potresa, koji je povećao cijenu sigurnijih novih zgrada u Istanbulu.